gledateljice i gledatelji, ja sam Davor Dijanović, a vi gledate još jednu demo Kroaciju. Zahvaljujem vam što ste i danas sa nama i što ćete sa svojim komentarima uključiti u našu emisiju. Danas smo iznimno s vama nešto kasnije, neće se ponoviti, hvala na razumijevanju. Od ponedjeljka smo ponovno uvijek od 15.30. Danas u demo Kroaciji imamo temu koju možemo svesti zapravo na dva pitanja. Prvo pitanje je sljedeće. Jesu li Srbi iskompleksirani zbog poraza u ratu? I drugo pitanje, treba li Srbi zabraniti pregovore sa Europskom unijom, odnosno ulazak u Europsku uniju? Naravno, kad govorimo o Srbima, ovdje prvenstveno mislimo na one krugove koji dalje zastupaju velikosrpsku ideologiju. Telefonske linije su otvorene, 060-577-577. Slobodno nas možete nazvati i u ovoj emisiji slobodno izreći svoje mišljenje. Povod za ovu emisiju naravno vidimo ovih dana u Srbiji gdje se zapravo nastavljaju velikosrpske provokacije. Nakon što je Srbiji zabranjen uvoz nafte preko JANAF-a, dakle ruske nafte, vidimo novu kanonadu velikosrpskih optužbi iz Beograda prema Hrvatskoj, unutar kojih svi, pa čak i premijer Andrej Plenković, postaju dežurni ustaše. 060-577-577, dakle danas komentiramo zapravo današnju Srbiju. Jesu li zapravo iskompleksirani zbog poraza u ratu, pa zbog toga imaju toliko na tapeti Hrvatsku i treba li im zapravo zabraniti ulazak u Europsku uniju. Zašto? Pa zato što zapravo oni djeluju ovdje kao agentura određenih ekspanzionističkih interesa. Evo, dok čekamo vaše pozive na 060-577-77, naravno i vaše SMS poruke. Evo, danas je, nazovi gospodin Aleksandar Vučić, održao jednu presicu na kojoj je ponovno se dohvatio Hrvatske i on je rekao: ponosan sam što mogu Hrvatima pokvariti lažni narativ da su oni žrtve. Dakle, on očito, čovjek koji je ranije govorio o srpskoj liniji, misli da Hrvati nisu bili žrtve u ratu, nego su to valjda bili Srbi, valjda su Hrvati napadali Kragujevac, Pančevo i tako dalje. 060-577-577, dakle možete se slobodno uključiti u emisiju i dati svoj sud zapravo o politici Srbije danas. Možemo tako skratiti današnju temu, odnosno o njihovim novim velikosrpskim provokacijama. Evo, možda danas je bila presica, pa da još kažemo šta je rekao Vučić. On kaže da hajku koju hrvatski mediji i političari vode protiv njega je zapravo pokrenuta zbog spomenika u Jasenovcu i zato što mu se nije dopustio ulazak u Jasenovac. No, mi bi trebali imati prvoga gledatelja na telefonskoj liniji. Čujemo li se? Halo, halo. Netko je bio očito nestrpljiv. Pozivam vas naravno na strpljivost. Možete nas ponovno nazvati i reći svoj sud o današnjoj temi. Dakle, Vučić je, kako kaže, kritizirao hajku koju hrvatski mediji i političari vode protiv njega i ocijenio je da je ona pokrenuta nakon njegove želje da posjeti, kažem, spomenik u Jasenovcu. Kažu da sam tamo htio napraviti orgije, no nije orgija kad su ubijani ljudi i djeca, nego kad sam htio položiti vijenac na spomenik. Dakle, vidimo ponovno jedno zapravo potenciranje tog jasenovačkog mita. Naravno, oni to govore u nekakvim milijunskim, gorilijunskim brojkama. Dakle, tu se još Vučić nešto svrnuo na ovu politiku JANAF-a, oko JANAF-a, a naravno glasila se je i srpska premijerka Brnabić, koja je poručila da će oni vidjeti tko je to Aleksandar Vučić. On je najavio nekakav povijesni govor danas, no vidimo još toga nije bilo ništa. Jako nas zanima kakav je to povijesni govor i što ćemo mi to vidjeti. 060-577-577, dragi gledatelji i drage gledateljice, možete se uključiti u emisiju i dati svoj sud o današnjoj temi. Evo, dok čekamo vaše pozive, oglasio se naravno i Aleksandar Vulin, koji zapravo funkcionira kao Vučićev megafon, koji onako govori ono što Vučić ipak ne smije s obzirom na njegovu funkciju. On je rekao, dakle, da su zapravo Hrvati svi ustaše. Dakle, to je njegova poruka. Dakle, on kaže da je Hrvatska iskompleksirana ustaška država. E, baš zato smo mi danas postavili pitanje jesu li oni iskompleksirani s obzirom na to da se stalno moraju baviti Hrvatima. Dakle, nema niti jedne teme gdje njima Hrvati nisu nekakvo prapočelo i zapravo referentna točka. 060-577-577, možete nam se javiti i dati vaš komentar na ovu temu. Evo, dok čekamo naše gledatelje, možemo skrenuti malo pozornosti na određene
na događanja u Srbiji i na zapravo odnos Zapada prema njima. Evo, postoji jedno istraživanje jednog suradnika Američkog istraživačkog instituta za vanjsku politiku Richarda Kremera, koji je objavio nedavno jedan članak Srbija na ivici, u kojemu je zapravo rekao da je vrijeme da se Republika Srbija otvoreno smatra za ono što jest. Čvrsti ruski i kineski saveznik koji vodi poluautoritarna vlast, koja proaktivno teži ideološki i redentističkom teritorijalnom širenju na Zapadnom Balkanu. I on kaže da je današnja Srbija zapravo prijetnja euroatlantskoj i regionalnoj sigurnosti. Naravno, on tu analizira određene odnose koji na to zapravo ukazuju. Imamo li gledatelja? Dobar dan, čujemo li se? Čujemo se, dobar dan, iz Splita Ivica. Lijep pozdrav. I vama također. Evo ovako. U Srbiji nema ništa novo. Šta je bilo 90. ta politika i sada. Znači, to je samo nastavak iste politike? Da, ista, potpuno sve isto. E, a to kriva naša politika. Naša politika uzmiće, ima 20 godina poslije smrti pokojnog Tuđmana. Dok je Tuđman bio živ, nisu smjeli činiti. E, a sad vide da mogu činiti. Kupovac i jato orgijaju po Hrvatskoj državi, pivaju se četničke pisme, orgijaju oni njihov, oni u crkve, kako se zove ovaj, Portirije, kako se zove? Porfirije. To je crkvička haranga. Oni čine po Hrvatskoj državi, orgijaju i oni porade što hoće. A naš policar, kuće se sad zove. Današnji naši policar je 90% elementarna nepogoda za našu državu. Hvala lipa i Bogu. Evo, zahvaljujemo gospodinu na javljanju. Evo, on je spomenuo i Porfirija. Znamo da je on svojedobno u Hrvatskoj bio prikazivan kao veliki i dežurni mirotvorac. On je imao čitav zapravo kružok ljudi oko njega od bivših predsjednika i tako dalje. Već se tada znalo da on pjeva četničke pjesme, odnosno Vojvodi Momčilu Đujiću. To nije smetalo našim političarima, ali naravno da isti ti političari u Hrvatskoj aktivno progone ustaške zmije, ali očito četništvo ne smeta. 060-577-577, drage gledateljice i gledatelji, uključite se slobodno u emisiju i slobodno izrecite svoje mišljenje u slobodnoj, nadamo se, zemlji, u slobodnoj emisiji kako god. Evo, dok čekamo vaše pozive, još da se malo referiramo na ovo istraživanje gospodina Kremera. On je rekao da pod Srpskom naprednom strankom predsjednika Aleksandra Vučića Srbija ubrzano gradi svoju vojsku i otvoreno podržava nacionalističke provokatore u susjednim zemljama, da se učvršću veze Beograda s Moskvom i konsolidira partnerstvo sa Kinom. I kao sastavni dio svojih napora da aktualizira ideologiju Velike Srbije, vrh Srpske i Ruske pravoslavne crkve blisko i u dogovoru surađuje sa svojim političkim kolegama. Imamo li gledatelja? Halo, halo. Čujemo li se? Čujemo. Lijep pozdrav, izvolite. Odakle nam se javljate? Iz Samobora. Dobar dan. Iz Samobora se javljam i ovako mislim, ako se Srbija dočepa Europske unije, da je Hrvatska još dublje propala, jer oni će zauzeti sva mjesta i u Briselu i po cijelom svijetu, jer oni znaju lagati i imaju puno vani familije. Drugo, neki Hrvati dozvole da uđu u Europsku uniju bar onda kad plate ratnu odštetu i kad plate odštetu stotinama i tisuća naših ljudi koji su pretrpili logore i u Srbiji i u Bosni i po cijeloj toj. A zašto po vama hrvatska vlast ne potencira tu ratnu odštetu? Pa mora, pa to nisu male novce, to je uništeno tisuće objekata. Ono kaj je najvažnije, ne mogu nikad platiti te mlade ljude, te stare ljude, ta polja, to ma, uopće nema govora oko toga. A drug Blinken je nikada spomenuo, bar za sad da nisam ja čuo, da bi rekao da će uvjetovati ulaz Srbije u Europsku uniju kad namire bar ovaj dio materijalne štete. Da. Evo, gospodine, hvala vam na javljanju. I samo malo još neko bi rekao. Slobodno. Da bi morao neko od ovih naših akademika objasniti Vučiću kaj su ti iste Srbi delali zadnjih 100 godina od 1918. do Domovinskog rata po Hrvatskoj.
u Zagrebu mlatili studente, potukli toliko ljudi u svijetu, a uglavnom 75% tih grdih djela su napravili njihovi srpski ljudi. Pa i na kraju do onog čovjeka u Švedskoj, kad se Ulofa Palme, kad se ubili, dok je čovjek išao iz Kina. Da, to se pokazalo da su oni napravili. To im mora neko objasniti, a ovoga koji laže i priča o Jasenovcu treba otpirati i negdje na Ozren i Urtan, dole ima dosta mjesta, pa nek pase kože. Drug Vučić, Vulin i taj njihov predsjednik. Hvala. Evo, hvala na mišljenju. Gospodin je to istaknuo i pitanje ratne odštete koja je bila u desecima milijardi eura. Zašto se to ne potencira? Dakle, to je isto veliko pitanje. 060-577-577, drage gledateljice i gledatelji, slobodno se javite i recite na svoje mišljenje. Dakle, jesu li Srbi zapravo iskompleksirani zbog poraza u ratu i treba li njima zabraniti zbog njihovih postupaka zapravo ulazak u Europsku uniju? Imamo li sljedećeg gledatelja? Halo, halo. Čujemo li se? Čujemo se. Lijep pozdrav. Odakle nam nazovete? Lijep pozdrav i Sesveta zovem. Pozdrav. Pozdrav. Ankica na aparatu. Ja bi ovako. Čujemo se. Čujemo se, dobro, da. Dobro. Ovako, ja bi ovako, zašto se mi uopće bavimo sa srpskom politikom i sa Srbima, mislim, to je meni suvišno. Jer nisu oni zaslužili to, pa pogledajte, mislim, mi se trebamo baviti sa našom politikom, mislim, sa našim ljudima u politici, jer oni su dozvolili. Gdje je naš hrvatski predstavnik u Srbiji? Pitali se nekoga našega, ne smijemo reći ni svoju nacionalnost. Znači, a oni ovdje može Pupovac i njemu slični, što je prethodno rekao gospodin ili gospodin, ne znam, da svoje korde ili horde, kako se to kaže. Znači, vi smatrate da problem nije u Beogradu, nego u Zagrebu? Tako je. Problem je u Zagrebu, u našoj politici. Pa čekaj, ko je njega stavio, šta on ima hrvatskom narodu? Pa to je tako. I šta se mi imamo pravda, što oni nas nazivaju Ustaše? Pa nikad nije hrvatski narod provjez ničije oteo. Nikoga. Šta su oni radili? Da ne spominjem Vukovar, da ne spominjem Petrinju, da ne spominjem Knin i tako teške što smo preživjeli naš hrvatski narod. I oni su poslije rata vratili one koji su prstom upirali ko je Hrvat, pa zna se šta je se radilo s njima i otišli u Srbiju, misli kako će dočekati veliku Srbiju da se mi počistimo. I njima se daje naknada, ja vas molim. Da im se naknada, penzija im se daje, nisu u radnom odnosu bila, to je kao socijalna pomoć. A našim penzionerima, pa prvo kažem i za sebe, koja sam cijeli život radila, koja sam pomagala Hrvatskoj, nisam tražila od Hrvatske, učestvovala u Hrvatskoj obrani, znači pomagala, učestvovala sve. Ja nemam penziju, može mi biti za kruh i vodu. A njima daju. Zašto to? Pa mi moramo se pozabaviti u svome dvorištu očistiti. Mi moramo svoje političare pozivati i prozivati svaki dan. Jer su jako bezobrazni prema hrvatskom narodu. Ali nažalost na izborima uvijek isti dobivaju. Pa ne znam. Ja vjerujem da oni to lažiraju. Ja vjerujem da to hrvatski pošteni narod većina je. Jer to je hrvatski pošteni narod. Oni nikoga ne mrze. Oni su imali suživot sa Srbima, pa Srbi su svugdje bili na položaju. Mogla bi vam, ne znam koliko, 2 sata pričati. Znate i sami, mladi ste, obrazovani čovjek. Znate, ali ovo mene duša boli, ja se tresem. Strašno. Strašno ta nepravda. I sad sa njima, mi očili oni u... Pa znaš kak bi trebali? Pa mi bi trebali građani Hrvatski raspisati referendum, ne dati da mislim, nek vrate tu oštetu, nek vrate što su oteli Hrvatskoj. Onda, šta mi njima, šta se mi njima dodvoravamo? Šta mi njih stavljamo da oni s nama upravljaju? Ja ne mislim, čast srpskom, čast onom je čovjeku, čast. U mene su radili pravoslavni, mislim, Srbi, ali pravoslavne, mislim. Naravno, i ovdje govorimo o veliko Srbima, ne o svim Srbima. Da, sad govorimo o veliko Srbima. To su ljudi bili, s mojom djecom išli u školu, branili u domovinskom ratu, pa ne mogu i sve miješati. Ali ova banda,
kako je drugačije mogu nazvat, protiv takvi se trebamo boriti. A svaka čast poštenome pravoslavnom narodu koji su svoju Hrvatsku zavolili i vole je, ima je, tako da i ne miješam s njima. Ali ovo treba, ovo je naše, mi trebamo biti glavni. Evo, gospođo, zahvaljujem vam. Na... Mogla bi kažem do sutra, mislim, duša me boli. Zahvaljujem vam na iskrenom mišljenju. I vama isto također. Lijep pozdrav. Lijep pozdrav. Evo, gospođa je ukazala da problemi očito ovdje ne leže u Beogradu, nego u Zagrebu, odnosno u tome kako će se hrvatska politika postaviti prema Beogradu i naravno, to je zapravo ključ. 060-577-577, drage gledateljice i gledatelji, slobodno se uključite u emisiju i recite nam svoje mišljenje o današnjoj temi. Jesu li zapravo Srbi, naravno to mislimo na veliko Srba, iskompleksirani zbog poraza u ratu, pa se zato stalno bave konstantno Hrvatskom? I treba li im zbog njihove politike, koja je destruktivna, zabraniti ulazak u Europsku uniju, s obzirom na to da oni de facto funkcioniraju kao i funkcionirali bi kao trojanski konj određenih istočnih interesa u ovome dijelu Europe? Evo, dok čekamo da nas nazovete na 060-577-577, ovo izvješće o Srbiji kaže da član predsjedništva Milorad Dodik i Srpska stranka u Banja Luci surađuju u nastanju bez presedana za ocijepljenje u BiH. Također, oni upozoravaju na njihovo djelovanje na području Crne Gore, gdje je 2016. pokušan bio jedan udar, odnosno smjena vlasti. Naravno, upozoravaju na djelovanje u sjevernoj današnjoj Makedoniji. I oni kažu zapravo da te snage velikosrpske u okviru politike srpskog sveta, zapravo odnosno svijeta, konstantno jačaju. Evo, recite na svoje mišljenje o ovoj temi 060-577-577. Dakle, analiziramo srpsku politiku, odnosno politiku Beograda danas. Danas zapravo oni više ne govore toliko o velikoj Srbiji nego o ideji srpskog svijeta. No, već spomenuti Aleksandar Vulin je vrlo jasno precizirao da politika srpskog svijeta znači jedan državni prostor. A oni pod tim državnim prostorom i dalje smatraju ne samo teritorij današnje Srbije, nego i pola Bosne i Hercegovine, Kosovo koje je neovisna država i dan danas žaluje za takozvanom Republikom Srpskom krajinom, a zapravo najvažniji srpski geopolitičari kao što je dr. Milomir Stepić i dan danas razrađuju nacrte o komadanju Republike Hrvatske, gdje bi recimo Dalmacija postala samostalna država, gdje bi uzeli dobar dio Like, Slavonije i tako dalje. I to su ljudi koji su zapravo glas srbijanske duboke države, ljudi skopčani sa režimom. Sreća je da Srbija danas nema političke, ekonomske, vojne i druge efektive da to napravi, jer kada bi mogli, oni bi ponovno krenuli u realizaciju kojekakvih suludih ideja. U konačnici još jedan Vučićev megafon Đukanović, mislim na saborskog tamo zastupnika, odnosno njihovu skupštini, on je otvoreno se zapitao treba li krenuti u projekt, odnosno u denacifikaciju Balkana. Dakle, to je zapravo repriza određene retorike iz 90. godina. 060-577-577, možete nam se javiti i komentirati našu današnju temu gdje analiziramo postupanje srpske politike, odnosno Beograda danas. Evo, prema ovome istraživanju sigurnosnom, dakle, ključni izvori nestabilnosti danas u ovome prostoru potječu iz Srbije i od Aleksandra Vučića. On kaže da vlast njegove SNS politički, financijski i kulturno pomaže ultranacionalističke grupe koje su aktivne u susjednim zemljama. Ovdje treba podsjetiti da izvješća SOA-e već nekoliko godina, znači Hrvatske sigurnosno-obavještajne agencije, redovito upozoravaju na jačanje četništva i to ne samo u Srbiji, nego i u Republici Hrvatskoj. Svi znamo da i danas postoji spomenik Šoškočaninu, dakle četniku tamo na području Borova sela, dakle to je mjesto gdje su izginuli hrvatski redarstvenici i danas u tom mjestu vi imate zapravo četnički spomenik. Znači, ako to nije dokaz duboke patologije u ovoj državi, onda stvarno ne znamo što je. Imamo li sljedećeg gledatelja? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Odakle nam se javljate? Iz Osijeka. Lijep pozdrav. Recite slobodno. Da, upravo gledam. Ja sam Slavko. Ja sam Slavko. I ja sam dragovoljac, znači, hrvatskih obrambenih snaga sa Trpinjske ceste. Dragi gospodine, ovo sve što govorite, to prolazi kroz sav hrvatski narod. A zamislite, kad sam ja imao 25 godina, kroz što sam ja prolazio. Srbi, oni su osvajači, mladi ljudi koji nisu educirani,
koji nisu prosvjetljeni, koji im je u školi zabranjeno da uče sve što je hrvatsko, nameću im se neke teze, neke nebuloze što nema veze sa Hrvatskom. Sve u vezi četništva. Podržava se, a to mi stari koji gledamo nećemo dugo. Ne bude li ova hrvatska vlast, politika, usmjerila Hrvatske prema Hrvatskoj, neće nam se pisati u budućnosti dobro. Mi koji smo napravili ovu Hrvatsku, koji smo dali sve za Hrvatsku, umrijet ćemo i dalje za nju. Ali gledamo u budućnost vas i mladih ljudi da se borite na bilo koji način da Srbija ne smije nadvladati ni u kom slučaju Hrvatsku, ni u moralnom, ni u bilo kojem smislu. Svoje ne damo. Samo se bojim da mladi ljudi bježe i odlaze zbog ove politike najviše kod nas u Hrvatskoj. Ne zbog Srbije. Oni su narod za sebe. Nek žive tamo gdje žive. Nek nas ostave na miru. Ali se bojim da danas ili sutra neće imat ko braniti Hrvatsku. Ne na vojnom planu. To je prošlost. Mi smo u Evropskoj uniji. Kako nam bilo da nam bilo. Nestabilnost u svijetu raste. Ali najviše zamjeram ovoj i ovih nas unazad 30 godina hrvatskoj vlasti što nije učinila ama baš ništa da naš mladi čovjek stane, ne mora sa hrvatskom puškom, ali sa hrvatskom svijesti i sa hrvatskom politikom i sa ljubavlju prema svojoj domovini, da učini maksimum da na planu razvoja, na planu politike uzdigne svoju Hrvatsku na onaj pjedestal tamo gdje ona pripada. I da idemo u tom smjeru, jer ovi stari koji drže do toga izumiru. Prema tome, želim vam svako dobro i sve podržavam ovo što kažete, jer tako osjećam i tako ću umreti. Živjela nam Hrvatska i za dom spremni. Evo, živjela Hrvatska. Zahvaljujemo gospodinu na iskrenome javljanju. Možete nam se i dalje javljati na 060-577-577. Dakle, zadnje što smo spomenuli je dakle, izvješće SOA-e, dakle, jačanje četništva. Spomenuli smo spomenik u Borovo selu, no to nije sve. Evo, nedavno smo imali u Mirkovcima nekakav četnički dernek gdje se je pjevalo u sred Hrvatske o srpskome Kninu. Prošle godine su neki mladići bili tamo, odnosno mladić bio pretučen jer je u sred Hrvatske tamo zatražio Škorinu pjesmu Mata. Dakle, očito da ta izvješća SOA-e su dobra u tom pogledu jer jednostavno ukazuju da četništvo, pogotovo u tim istočnim dijelovima, jača. Ja osobno mislim da su to ključni dijelovi gdje hrvatska politika mora djelovati. Zato je dobro da tamo ima i vojska i tako dalje, jer baš ta područja naslonjena na Republiku Srbiju, odnosno s druge strane naslonjena na takozvanu Republiku Srpsku. To su možda neke ključne žarišne točke gdje Hrvatska najviše treba ulagati svoju obranu jer je naslonjena na zapravo srpski faktor. 060-577-577. I dalje nam se možete javljati i slobodno reći svoje mišljenje u današnjoj emisiji. Naravno, možete nam se javljati na 666-555, dakle SMS-om, i tu nam isto također reći svoje mišljenje, neke ključne reći plavi, naravno, i možete reći svoje mišljenje koje ćemo pročitati najzanimljivija. Evo, dok čekamo nove gledatelje, dakle, podsjećamo još jednom na ovo izvješće. Dakle, tu smo spomenuli je li pokušaj udara u Crnoj Gori, no naravno spominje se njihovo djelovanje također i na području Kosova. Srbi se ne mire sa kosovskom samostalnošću i zapravo možemo reći da pipci te velikosrpske politike nisu samo u Bosni i Hercegovini, Kosovu, nego i u Hrvatskoj, na području Crne Gore svugdje djeluju. Ima li novoga gledatelja? Čujemo li se? Dobar dan, poštovanje, čujemo se. Dobar dan. Pa na ovo vaše pitanje treba li zabraniti Srbiji ulazak u EU. Prije 2030. neće niko unići. To je bilo neki dan jedna emisija. Znači, za sljedeći 8 godina sigurno neće niko unići. Čak ni Ukrajina koja je dobila status kandidata i Moldavija. Ja bi tu podržao Milanovića da i Bosna i Hercegovina dobila status kandidata za Europsku uniju, ali eto, nije prošlo. Ja mislim do 2030. da će se Europska unija raspast kao Jugoslavija. O
opet će se vratiti u one granice svoje nacionalne kakve su bile, kao u Jugoslavi, pa opet u one republičke granice. Jer 8 godina je, dragi Bog, sam do proljeća znao šta će biti, a gdje 8 zima i 8 ljeta. E sad, da li Srbija je poražena? Pa ne znam. Za Hrvatsku znam da je poražena. Oni imaju pola Bosne i Hercegovine. Da, u Bosni nisu poraženi do kraja, da. Mi nemamo ništa, Herceg Bosne nula, a velika izgibija, velik rat, puno nas je koštalo. Puno, mislim, založili smo, pomagali smo. I Hrvate, i Bošnjake, i Srbi su bili kao izbjeglice. Evo, kod mene, ne mogu familija miješati, ne mogu ja reći, ti iz Hrvata, ti iz Srbi, smiješalo se, primao sam sve. Barem 100 je prošlo kroz kuću i napojio i naranio i eto, spavalo se po podu. Sad imaju tu pola Bosne, odnosno Republika Srpska, mi nemamo ništa. Po tome oni nisu poraženi, ali nisu oni poraženi u Hrvatskoj, pa vlada je Hrvatsko-Srpska. Poraženi su, recimo, Ustaše u Drugom svjetskom ratu, jer nijedan Ustaše ne smije biti u Saboru posle rata, samo partizane. E, Ustaše su poraže, Srbi nisu, pa vlast je njihova. Pa zamjenik župana je Srbin, gradonačelnik, pa zamjenik je Srbin, općine je Srbin. Pa, mislim, eto, Pupovac je, ne znam, 30 godina u Saboru. Tako da, ne bi ja rekao baš su poraženi. Da li su Hrvati poraženi? Pa jesmo, poraženi smo. Jer, pa vlast je pola-pola. Kažem, nije to onaj drugi svjetski rat, pa da Ustaša ne smije biti ni blizu Hrvatske. Mora ići u Argentinu. E, ti to ne da. Ne, u Saboru su. Dakle, i poslije rata, znamo, bio je Račan, Savez komunista Hrvatske, pokret za Jugoslaviju. Bez obzira što je izgubio Račan, a Tuđman pobjedio. Pa on je opet vlas u Saboru. I 2000. godine, pa on je premijer Hrvatske. Nisu, Jugoslavija nije Srbija poražena. Ne, nije. Pa Mesić je isto, mislim, njihov. Pa Josipović je njihov. Pa Milanović je, nije se nikad odrekao Saveza komunista Hrvatske. Znate što je rekao Anto Gusta Matuška? On je rekao da Hrvati svoje izdajice čuvaju kao najveće nacionalno blago. Pa mislim, kad su predsjednički izbori, dobio jugoslavenske orijentacije. Nije se niko iz SDP-a odrekao, ni ta, eto što zovu Ljevica. Ne, nisu poraženi, ne, Srbi nisu poraženi. A da li će unići u EU, pa do sad će se raspast, nema od EU ništa. A u NATO paktu, on su izjasnili se, nikakvi NATO pakt, jer 99. godine, ba znamo tako, to bilo je bombardovanje, tako Srbije. I znači ne, a pazi, u Njemačkoj imaš 700.000 Srba, porijeklom, ne su Srbi, nego djeca, unučad. Prema tome, oni mogu ići u Europu. U Švicarskoj je 200.000 Srba. Beč je treći najveći srpski grad. Iza Beograda, Novog Sada dođe Beč sa 250.000 Srba. A zašto bi ušlo u Europsku uniju? Hrvatska plaća 1,1 milijardu eura članarno godišnje, pa Srbi plaćali 2 milijarde eura. Pa nisu Srbi ludi da uniđu, da plaćaju članarno. Ne, nisu Srbi poraženi, ne, ni govora. Na Bojnome polju u Hrvatskoj ni u Bosni, jesu, da. Možda je na Kosovu, ali nisu i na Kosovu, ne može ni on dobiti državu. Neće da ga prizna. Eto, to bi bilo sve puno, najljepše sve za vikend, što bi rekao Švabo Šejne Vohende svima i pozdrav i sve najbolje svima želim. Evo, gospodinu zahvaljujemo na javljanju. Dakle, on smatra da će se Europska unija raspasti. Naravno, postojala su svojedobno neke projekcije CIA u tom smislu. Mislim da je činjenica da živimo u nekim turbulentnim vremenima velikih geopolitičkih lomova, gdje mnoge barijere do sadašnje sigurnosne su probijene, gdje postoji određena neizvjesnost, dakle to nije samo rat na području Ukrajine, postoje mnoge žarišne točke u svijetu od kojih mnogi mogu sutra eksplodirati od sukoba Turske i Grčke pa nadalje. Dakle, Hrvatska će nedojbeno u ovim vremenima trebati imati državnike koji će se znati postaviti u takvim okolnostima, jer što je rekao jedan gospodin u ovoj emisiji, sa nastavkom politike koja se vodi, Hrvatska se, nažalost, neće dobro provesti. Srbija od ranije ima svoju diplomaciju,
i puno bolje djeluje na tom međunarodnom planu. Evo, drage gledateljice i gledatelji, došli smo zapravo do kraja naše današnje emisije i do sljedećeg puta. Ja vas srdačno pozdravljam.